I dobrodošli u četvrti dio projekta Bankovni račun. U prva tri dijela razvili smo strukturu Bankovni račun koja sadrži dva javna polja s brojem računa i stanjem računa. U ovom dijelu ćemo dodati treće polje, stopa, u koje će se spremati godišnja kamatna stopa po računu. I upotrebom te proširene strukture u glavnoj funkciji ćemo kreirati dva objekta kao i zadnji put te dodati sljedeće funkcionalnosti. Od korisnika tražiti unos brojeva računa, početna stanja i kamatne stope za oba računa i uz sljedeće ograničenje. Dakle, brojevi moraju biti četveroznamenkasti kao i zadnji put, ali ukoliko korisnik unese broj koji nije četveroznamenkast, ponovo treba tražiti od korisnika unos dok ne unese ispravne vrijednosti. Dalje, broj drugog računa ne smije biti jednak kao prvi. Tražimo ponovni unos broja računa dok ne bude ispravan i različit od broja prvog računa. Stanja računa ne smiju biti negativna ni većeg iznosa od 760 000 kuna, te opet treba tražiti ponovni unos stanja dok ne budu unutar zadanih granica, a kamatna stopa mora biti između 0 i 0,12. Dakle, 12% je maksimalna kamatna stopa. Isto tako treba tražiti ponovni unos kamatne stope dok ne bude unutar zadanih granica. Druga točka je odrađena prošli put, sigurnosna znamenka za svaki broj računa, a treća točka pročitat ćemo kasnije nakon što odradimo ovaj prvi dio, uglavnom radi se o ispisu plana štednje. Idemo sad vidjeti što smo prošli put napravili. Dakle, kod nam izgleda ovako, imali smo tu dosta nekakvih grananja. Ta grananja su bila iz razloga što smo morali završiti sa izvođenjem programa ukoliko je korisnik unio pogrešno ili stanje ili broj računa. Pa se stoga to poprilično ovako razgranalo. To ćemo sad malo promijeniti. A prva stvar koju ćemo napraviti je dodavanje trećeg polja u strukturu koja se naziva stopa, kao što piše u uputama. I idemo sad redom. Dakle, s obzirom da za svaki račun moramo provjeriti za svako polje da li je unos ispravan, to možemo napraviti sa DoWhilePath-om. Slično kao što smo radili u projektu razlomak. Pa idemo to odraditi. Broj prvog računa, pa kažemo do. Ovdje ćemo pravilno ćemo to uvući naredbe. Dakle, unesi broj prvog računa, pospremimo ga na pravo mjesto i tražimo taj unos dok god je taj broj računa, dakle u ovom slučaju prvi račun točka broj računa, dok god je manji od 1000, ili prvi račun točka broj računa, dakle nemojte zaboraviti opet staviti varijablu, inače ćete dobiti pogrešku ukoliko samo stavite ovaj tu dio, ili dok je veći od 9999. Dakle, u ovom tu dijelu vraćat ćemo se na početak. Ovdje bi možda dobro bilo ispisat prikladnu poruku da korisnik zna zašto se opet pita jedna te ista stvar, ali to ostavljam vama još za popravak. Ja ću ići dalje s programom. Dakle, nakon ove tu petlje sigurni smo da će se unijeti broj računa koji je ispravan. Dakle, pokušat ćemo izvesti, ako unesem recimo 100, opet me traži unos broja računa. Ako unesem 999, opet ista stvar. Ako unesem 10.000, opet ista stvar. Ako su 4 znamenke u pitanju, onda me pita stanje.
tu ću unijeti negativno, pa ćemo izaći iz programa, jer prošli put smo se osigurali da to tako izgleda. Sad idem dalje, dakle ovo je bio unos stanja, odnosno broja prvog računa. Završit ćemo odmah sa stanjem prvog računa, vratimo se malo natrag pa vidimo da vidimo što je potrebno za stanje osigurati. Dakle, unosimo stanje prvog računa, dokle god je ono negativno, veće od 760 tisuća kuna. Dakle, to su sva ograničenja što se tiče stanja računa. Pa idemo to implementirati. Do cout, znači uzet ćemo, sad možemo ovo kopirati, dakle stanje prvog računa. Prvi račun stanje računa i to činimo dok je prvi račun točka stanje računa manji od nule ili dok je veće od 760 tisuća kuna. Nakon toga tražit ćemo još unos kamatne stope, dakle do, taj dio nemamo prošli put pa ćemo dopisati, unesi kamatnu stopu za prvi račun. Pa ćemo to pospremiti na mjesto prvi račun, točka stopa, i to činimo dok je kamatna stopa dakle manja od nule ili veća od 0,12. Dakle, to je zadano zadatku. To je to što se tiče prvog računa. Još jedna provjera. Za drugi račun ćemo imati još jedno dodatno ograničenje, a to je da broj drugog računa ne smije biti jednak kao prvi. Pa ćemo to dodati za drugi račun, a za prvi mislim da je sad sve u redu. Za sad ćemo za drugi račun opet napraviti, naravno, copy-paste ovog što imamo do sad. Ctrl-C, Ctrl-V. Ove vrijednosti ćemo prepraviti. I ovdje gdje piše, dakle, prvi račun ćemo promijeniti u drugi račun. Znači uključiti još opciju match case da se ova velika i mala slova uklapaju. Dakle, imamo tih dosta, 9. Znači to smo sad promijenili. Dakle, broj drugog računa dodatno ne smije biti jednak kao broj prvog računa. Pa ovdje još moramo dodati taj uvjet. Ovdje imamo, dakle, učitavamo broj drugog računa dok je broj drugog računa manji od 1000 ili veći od 9999 ili dok je drugi račun točka broj računa dok je jednak broju prvog računa. Dakle, to je dodatni uvjet koji još moramo ubaciti.
Prema tome, to je ova funkcionalnost koju smo ovdje sad ugradili. Sve ostalo bi trebalo biti isto, znači stanje računa ne smije biti negativno i ne smije biti veće od 760.000 kuna, ovo je sve u redu. Idemo sad vidjeti što je s ovim ifovima do kud smo stigli. Ovo ćemo izbrisati, znači dok ne budemo tražili iznos prijenosa. Odnosno sigurnost neznamenke, a to je na ovom tu mjestu. Nakon ovog tu dijela koda bi trebali biti sigurni da smo dobro unijeli sve što treba, pa ovaj tu dio možemo jednostavno prebaciti. Dakle, recimo da uzmem ovaj tu dio. To ne mogu baš na taj način, idemo ovako. Dakle, ovo su bile sigurnosne znamenke. Nakon toga iznos prijenosa, ali provjerit ćemo da li je to iduće što treba raditi. Dakle, ovaj prijenos uopće zapravo ne moramo izvoditi, nego samo dodati sigurnosnu znamenku, a iznos prijenosa ćemo onda sve što je vezano za to zapravo zanemariti. Sjetit ćemo se da smo to već odradili. Negdje, dakle, ova tu zagrada isto nije potrebna. I ovo je tu, ove sigurnosne znamenke ćemo onda na ovaj način zapisati. Ajmo samo provjeru napraviti. Broj prvog računa 3456, stanje prvog računa neka bude 3000, kamatna stopa 0,1, dosta velika kamatna stopa za današnje pojmove. Idem sad unijeti isto 3456. Evo, tu me sad traži, dakle, opet unos broja drugog računa, pa ćemo ga promijeniti. Stanje drugog računa, da testiramo samo taj još dio, dakle, pokušat ću unijeti minus 3000, dakle, naravno ne mogu, 770, recimo, 1000, isto mi ne da, pa ću unijeti, recimo, 5000. Kamatna stopa, minus 1, dakle, ne mogu unijeti, 0,15 također ne mogu, a za drugi ćemo staviti recimo 5%, 0,05. Evo, taj dio je u redu. Nismo ispisivali nikakva stanja računa, pa ćemo to napraviti nešto kasnije i možemo ići na ovu treću točku. Dakle, umjesto prijenosa sad ćemo tražiti od korisnika da unese iznos perioda u kojem će računi biti oročeni od 1 do 5 godina. Pa idemo to napraviti. Dakle, opet do while petlja. Save out. Unesi period štednje. Sein, to ćemo pospremiti u varijablu koju još nismo deklarirali, pa ćemo to napraviti ovdje. Reći ćemo int period. Zašto int? Jer godine štednje mogu biti samo cijeli broj. Dakle, 1, 2, 3, 4 ili 5 u ovom slučaju. Prema tome, do while period manji od 1 ili period veći od 5. Dakle, time smo osigurali da je period između 1 i 5. Uključivo 1 i 5, s ovim.
Nakon toga imamo unos automatske mjesečne uplate na račun uz pretpostavku da su period štednje i uplate iste za oba računa. Dakle, sad ćemo dodati iznos, dakle, definirat ćemo varijablu double mjesečna uplata, dakle, ovo sad mora biti double, i ponovit ćemo ovu priču. Pa ću ovo kopirati. Dakle, du unesi iznos automatske mjesečne uplate, pospremi u varijablu mjesečna uplata, dok je ta varijabla, nema nikakvih ograničenja praktički, ali znamo da uplata ne može biti negativna. A ovu gornju granicu ćemo maknuti, dakle dok je mjesečna uplata manja od nula. Time smo se osigurali da ta vrijednost bude pozitivna. Idemo dalje, dakle ovaj period i mjesečna uplata će biti zajednički za oba računa. I sad idemo s ispisom ove tablice. Dakle, treba ispisati tablicu s predviđenim mjesečnim planom štednje za svaki račun. Za svaki mjesec treba izračunati stanja kako slijedi. Izračunati mjesečnu kamatu na početni iznos stanja računa, a mjesečnu kamatnu stopu uzeti kao 12-tinu godišnje kamatne stope. Nakon toga dodati iznos mjesečne uplate te ispisati broj godine, mjeseca, početno stanje u mjesecu i konačno stanje računa u mjesecu. Napravit ćemo to najprije za prvi račun, pa ponovit i za drugi. Dakle, kako izračunati kamatu, iznos kamata? Recimo da definiram varijablu double koja se zove kamate. I idem to napraviti za prvi račun. Dakle, kamate mjesečne za prvi račun jednake su čemu? Dakle, krenut ćemo od računa 1 njegovog stanja. Ne zove se tako, nego prvi račun točka stanje računa. I njega treba pomnožiti sa iznosom stope koja se nalazi na tom računu, dakle prvi račun točka stopa. I šta još treba napraviti? Dakle, podijeliti to sa 12 iz razloga što se radi o godišnjoj kamatnoj stopi, a mi želimo izračunati kamatu na mjesečnoj bazi za početak. Dakle, ovo je iznos nekakve kamate, je li tako? Dakle, ovo će biti nakon prvog mjeseca, morat ćemo se naravno još zavrtiti u nekakvoj petlji. Tu svrhu za sad ćemo ajde ispuniti ovaj prvi dio sa ispisom pa da to vidite, onda ćemo nakon toga napraviti petlju da bude malo lakše. Nakon što smo kamate izračunali, treba dodati iznos mjesečne uplate i onda ide nakon toga ispis. Dakle, kod ispisa moramo imati početno stanje računa i konačno stanje računa. E sad, mi tu stalno možemo varirati ovo stanje računa. Prvi račun, nakon svakog mjeseca ćemo to svakako i raditi, međutim negdje moramo i pamtiti nekako početno stanje. Pa ćemo reći ovdje, uvešćemo i varijablu koja se zove početno stanje, možemo i konačno stanje ako će biti potrebno, samo da bude lakše to sve pratiti. Početno stanje
će čemu biti jednako. Dakle, u prvom slučaju prvi račun točka stanje računa, pa ću iznos kamate na ovaj način izračunat kao početno stanje puta prvi račun stopa kroz 12. I konačno stanje će onda biti jednako, dakle, početno stanje plus iznos izračunatih kamata i plus iznos mjesečne uplate. Dakle, ovo bi bilo sve za prvi mjesec, a mi to moramo napraviti, dakle, ovaj ispis, za sve nekakve mjesece, ali dakle, ovisi koliko je godina korisnik unio trajanje štednje. Ajmo odmah napraviti taj ispis. Dakle, cout, prvi broj koji moramo ispisati su godine, dakle, broj godine, broj mjeseca, pa ćemo tu staviti, kako ćemo izračunati godinu. Ovdje ćemo negdje morati varirati u petlji nekakav broj mjeseca, ali pa ću tu reći da je to mjesec. Taj mjesec će se dakle kretati od prvog pa do onog zadnjeg, odnosno broj period puta 12. U drugom, recimo, stupcu ćemo imati godinu. A kako ćemo nju računati? Pa jednostavno, pošto nam se ovaj mjesec varijabla će se u petlji varirati, nju ćemo podijeliti sa 12. S tim da, ako krećemo od 1 i dijelimo ovo sa 12, onda bi prva godina se ispisala kao 0. Pa bi onda ovdje mogli, znači, dodati 1 plus mjesec kroz 12, ili, dobro, dakle, ovo će biti u redu, međutim, onda ovdje još moram paziti da mi se ne ispiše, recimo, pardon, znači, ovo sam malo krivo rekao, ovdje imam, najprije ispis broja godina, ali to sam pomiješao sa moje dvije stvari, pa ćemo broj godine ovdje ovako zapisati. Znači, prvo godina, pa onda mjesec. Ovako. S tim da mjesec, ako ga vežemo na godinu, moramo resetirati kad prijeđe 12. Pa onda to lako napravim sa mjesec posto 12. Dakle, ovaj broj će biti od 0 praktički ovdje do 11, pa na isti način kao i ovdje što sam godinu startao od jedinice, ću startati i mjesec. Ovako, znači, ovo bi bilo sad u redu. Treći broj bi bilo početno stanje i četvrti konačno stanje. Na kraju end line. To ćemo kasnije još malo urediti. Dakle, ovdje sad rekao sam da bi to trebalo zavrtiti u nekakvoj petlji, pa ćemo odmah to napraviti. While, dakle, mjesec manji od period puta 12, znači broj godina puta 12, otvoriti vitičastu zagradu, ovo tu ćemo sve ući dole. Zatvoriti vitičastu zagradu. Idemo vidjeti šta smo ovime napravili. Dakle, ovime bi se trebalo, mjesec mi još fali deklariran, dakle int mjesec, i ako koristimo ga u while petlji, dakle, onda bi ga trebalo inicijalizirati, ali tako. E sad, od kojeg ćemo krenut? Od prvog. I onda ovdje moramo završiti sa manje ili jednako.
ako smo krenuli odjeka. Evo, trebali bi ovo sad isprobati pa ćemo vidjeti šta smo dobili. Unesi broj prvog računa, stanje prvog računa 1000, kamatna stopa recimo 0,05, a za drugi 0,05, period štednje nek bude 1 godina, automatska mjesečna uplata recimo 100 kuna. Uf, i dobijem tu beskonačnu petlju. Zašto? Ctrl C pa ćemo to zaustaviti. Jer naravno nisam inkrementirao ovaj mjesec. Dakle, inicijalizacija, dio nekako provjera logičkog izraza i ona inkrementacija ili alteracija, promjena kontrolne varijable petlje. Dakle, tipična pogreška koja se javlja prilikom testiranja. Dakle, nakon što ovo sve napravimo, bilo bi dobro reći mjesec plus plus. Ajmo sad probati. Broj prvog računa, stanje 5%, period štednje 1, 100 kuna automatska pretplata i tu se sad nešto izračunalo što nema baš puno smisla, pa moramo provjeriti što smo to pogriješili. Početno stanje. Da, znači ovdje sad imamo nekoliko stvari koje logički nisu dobre. Nama se u ovoj petlji početno stanje svaki put vraća na početak zbog ovog tu. Dakle, ovo početno stanje treba inicijalizirati pri deklaraciji također. Dakle, prvi račun točka stanje računa. Ovaj tu dio onda otpada. Dakle, kamate se izračunaju iz ovog tu dijela. Konačno stanje je, dakle, početno stanje plus iznos kamata. Plus mjesečna uplata. I ono što još treba napraviti je obnoviti za idući korak stvari. Dakle, nakon što smo ovdje ispisali, početno stanje će postati u idućem koraku ovo trenutno izračunato konačno stanje, jel' tako? I još bi bilo dobro svaki put osvježiti onu pravu varijablu unutar strukture, dakle, prvi račun točka stanje računa jednako ovo konačno, recimo, stanje. Aha, ono što se ispisalo zapravo je posljedica toga što nemamo ovdje ubačene razmake. To je razlog ovako. To sam potpuno zaboravio. Dakle, ovdje imamo ovako nešto. Evo, ajmo sad provjeriti. Malo više ovog unosa. Evo, dakle, sad imamo ispis koji ima donekle nekog smisla, ali ajmo vidjeti da li stvari štimaju ili ne. Znači, ovo je godina
broj 1 imamo 12 mjeseci. Ono što pak nije dobro je da ovdje mi se brojanje mjeseci počne od broja 2. Dakle, godina, mjesec, pa se onda ovdje krivo izračunalo. Krivo se izračunalo ovaj broj mjeseci. Ajmo vidjeti što je tu krivo. Dakle, mjesec je startao od 1. Aha, pa onda ovdje, dakle, ako startam od 1, onda mi ovaj dio uopće ne treba. Dakle, 1% 12 je 0 i ostatak 1, to je u redu. Godina će ovdje biti u redu ispisana, znači taj dio će štimati. Da vidimo samo što je još sa ovim iznosima, ovo je bilo ok. Dakle, u svakom idućem koraku imamo ovaj iznos, što je u redu. Da li je 8 kuna i 33 lipe dobar iznos kamate? Ovih 100 kuna je od mjesečne uplate. Dakle, na 2000 kuna po stopi od 5% godišnje, dakle, ajmo uzeti kalkulator, dakle, 5% godišnje podijeljeno na 12 mjeseci, to bi bilo ovoliko. I puta 2000 kuna i još će treba podijeliti sa 100, to je dobar iznos, dakle 8 kuna i 33 lipe. Dakle, svaki put se poslije doda iznos ovih 100 kuna i kamata raste otprilike za ovih 8 i nešto kuna. To je dakle, ako na ovaj način se računa na kraju složeni kamatni račun i stvari bi dobro onda izgledale na ovaj način. I u konačnici bi trebali imati na tom računu 3330 kuna i 21 lipu. Ajmo samo još jedan put ovo ponoviti da vidimo da li se sad ispravno sve ispisuje cijela tablica. Dakle, broj prvog računa. Ajmo krenuti. 1000 kuna. Ista kamata. Mjesečna uplata, ajmo sad staviti nulu. I sad imamo one 4 kune i 17 lipa, dakle to je u redu. I jedan, opet nemamo dobar ispis, kad dođemo do 12, aha, onda se ispiše nula. Dakle, još ovaj dio treba riješiti. Dakle, kritično je kad dođe ovaj zadnji dio sa ovom naredbom posta, dakle na tom mjestu bi trebalo razraditi malo ovaj ispis, dakle sve u redu do zadnjeg mjeseca, pa ovo bi trebalo zapravo pretvoriti u nekakve varijable. Onda ovdje imamo dakle, ako je ovdje mjesec 12, ovdje će rezultat biti 2, što nije dobro. To je i dalje dakle, prva godina. Ovdje je lako to riješiti, znači treba samo staviti uvjet if mjesec posto 12, dakle, jednako 0, u tom slučaju dakle, ispiši vrijednost 12. Ili možda možemo i na drugi način to riješiti. Ako ovdje stavimo da mjesec starta od nule i ovdje na ovaj način to prikažemo, dakle, isti ćemo imati broj izvođenja petlje. Ovo se računa na isti način, to nema veze. I sad, kod ovog ispisa, ovo bi trebalo štimati. Dakle, mjesec ide od 0 do 11 u ovom slučaju,
pa će se ovdje uvijek kao rezultat dobiti za prvu godinu 0. Za drugu godinu kad postane ovo 12, ovo će biti u redu cijelo vrijeme jedinica, pa će ispis godina štimat. A ovdje, dakle, imat ćemo mjesec po 112, ovdje bi trebali dodati onda samo jedinicu, dakle isto na ovaj način. Nešto slično smo imali na početku, ali ne znam zašto sam promijenio ovdje mjesec u jedinicu, odnosno nismo ga imali ili nismo stvorili bili ovu petlju, pa je to izazvalo malu pomutnju. No dobro, ajmo vidjeti taj dio. Evo, dakle sad sve štima, ispisali smo za dvije godine iznos štednje. Iznosi se izračunavaju u redu. Ono što bi se moglo napraviti da se ova tablica malo ljepše ispisuje je da formatiramo, dakle, svaki ovaj broj na nekakve kune i lipe što se tiče stanja, a ovdje rezervirati prostor za godine je u redu, međutim za mjesece trebalo bi rezervirati prostor za nekakve dvije znamenke, pa se taj dio može riješiti, to ću pustiti vama da odradite za vježbu, znači ovdje je sad sve na kraju u redu. Ono što nam je ostalo, dakle, da ovu tu tablicu primijenimo i na drugi račun, dakle, ovu petlju, copy-pastamo na ovo mjesto i promijenimo, znači, promijenimo prvi račun u drugi račun. Evo, dakle, mjesec smo ovdje resetirali, uvjeti vrijede isti, samo što će biti još jedna stvar, dakle, ovu inicijalizaciju smo trebali napraviti početnog stanja. Dakle, ovo tu bi bilo loše, da ne bi bilo zabune, na ovaj način prikazati, dakle, ovo tu ne treba. A početno stanje, dakle, i za drugi račun pribaciti. Tu. Evo, dakle, te inicijalizacije su onda gotove. I poče se vrtiti u petlji, bit će ispis druge tablice, sasvim u redu. Da vidimo i taj dio, samo da još vidimo da li još nešto treba napraviti. To je u principu to. Ajmo još malo, još jedan put testirati, da li i za drugi račun dobivamo istu stvar. Prvi račun sa 1000 kuna i 5%, a drugi račun recimo s 1000 kuna. I 2,5% kamatu, period štednje ostavit ćemo jedna godina, bez mjesečne uplate. Tu smo sad dobili nekakve ispise, dakle, ovo nije razvojeno, znači ovo je za drugi račun, pa onda se mogu ispisati tu još odgovarajuće poruke, to opet puštam vama da to malo uljepšate, dakle, iznos pri 5% ukupni je 51 kuna, a pri 2,5% je
25,29. Dakle, nije dvostruko manja kamata, 51,16 u odnosu na 25,29, zato što se radi o složenom kamatnom računu ako ukamaćujete na ovaj način. Evo, ja ću za sad završiti ovaj projekt. Vi se još malo poigrajte, dakle, s ovim uređenjem ispisa. Ako bude nekakvih pitanja poslije, dakle, slobodno se javite pa ćemo i taj dio možda malo još popeglat. I ako primijetite možda nekakve pogreške ili slično, možete i to prijaviti. Eto, toliko za sada, onda vidimo se idući tjedan.